Айде. Здравейте, аз съм Ива, родена съм 2011, от България съм. Тренирам в ЦПВК София, играя като четворка. Реших да дойда на лагера, за да си упражнявам волейболните умения, колкото ги имам, и английски. Харесвам начина на провеждане на тренировките, различен от този в България. Схемата им на игра е различна, но упражненията са сходни. Треньорите са мили и не се карат. Има като забава в упражненията. Окей. Може. Zdravo, ja sam Mija Todorović. Ja dolazim iz Topole, iz Šumadije. Igram u klubu OK Karađorđe. Na poziciji sam primača i 2009. sam godište. Na kam sam došla iz razloga da bi poboljšala svoju tehniku, jer je tehnika prvo bitna, pa onda snaga. Naravno, drago mi je što su ovi treneri koji su bili dok sam ja bila u mojoj smeni, drago mi je što su oni tu, zato što mislim da su jedni od najboljih s kojim sam ikada radila. Takođe, sviđa mi se organizacija, ceo kamp je organizovan predivno, hotel je divan, jednostavno ceo grad Kosjerić je jako lep i mislim da vode dobro računa o nama na ovom kampu, usput što nas uče odbojci i ne znam što sam htjela da kažem. Naši treneri znanje prenose nama na jako jedan lep i divan način. Mislim da svako ko dođe na ovaj kamp može svašta da nauči i od srca ga preporučujem svima.